Bojim se kako je ovo puno gore od zamke. To je virus koji onesposobljuje sva Kaibina čudovišta koje imaju više od 1500 bodova za napad. Uključujući i ona u njegovom špilu. Sva će moja čudovišta biti zaražena. Tako ti i treba, Kaiba mladiću, kada si napunio svoj špil s kartama koja sva imaju više od 1500 bodova. Ne mogu vjerovat. Kaiba će biti uništen istom kartom koju je pokušao poraziti Yugija. To se ne smije desiti. Ta je sve virusna karta potpuno opustošila njegov špil. Sve moje karte uništene. Ovo je jedina koju virus još nije zarazio. Znači, to je jedina karta koju mogu odigrati. Upotrijebio sam ponovno rođenje kako bih oživio zlo klauna. To je tvoj posljednji potez i potrošit ćeš ga na oživljavanje klauna. O da, to je točno, Kaiba. On je najbolje što možeš učiniti dok moj virus još hara, kada se uzme u obzir što je sve na kocki. Mokuba. Dao sam najbolje od sebe. Tvoji su te najbolji iznevjeri. Pandorina kutija. Izađi i napadni. Oprosti mi, Mokuba. Žao mi je. Ideš! Nemaš više karata za odigrati. To znači da si izgubio, Kaiba mladić.